Od 22. rujna organizirana slavlja u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj bit će ograničena na maksimalan broj od 30 osoba. Rad svih ugostiteljskih objekata odlukom koja stupa na snagu odmah ograničava se najkasnije do 24 sata, dok broj osoba u istim ne smije biti veći od sjedećih mjesta i to uz poštivanje epidemioloških mjera. Ukoliko se današnje odluke Stožera civilne zaštite prekrše, Upravi za inspekcijske poslove nalaže se da sukladno zakonu prekršiteljima izriču najstrože mjere – zatvaranje objekta. Da bi s ovim mjerama koje smo detektirali da je u posljednje vrijeme došlo do povećanog broja naglog skoka zaraženih osoba na području naše županije vezano za događaje u proteklom vremenu za vikend, što bi značilo te javna ta okupljanja gdje se veći broj ljudi budu u doticaju, kao što su svadbe, kao što su krstitke, kao što su neka takva veselja, da bi na taj način s ovim mjerama koje smo danas donijeli definitivno zaustavili daljnji rast i s tim mjerama da bi smanjili broj novozaraženih osoba. A broj novozaraženih u posljednja 24 sata je 41, dok je oporavljeno njih 18. Sve te osobe, dodaje ministar Pejić, izravno ili neizravno, zaražene su upravo zbog sudjelovanja u različitim slavljima. Stoga se građani neprestano pozivaju na oprez i odgovornost. Jedan dobar dio pučanstva se ne pridržava ovih mjera, zato imamo sad situaciju koja prijeti da eskalira. Znači, to je to. Nećemo izdržati jako puno, pogotovo nam ne ide u prilog hladno vrijeme, kad imunitet pada, kada virusi ostali u populaciji se dignu, ostali iz porodice koronavirusa, gripe i tako dalje, akutnih respiratornih virusa, doće do prebukiranja zdravstvenog sustava, ne samo zbog korone, nego zbog drugih stvari, doće do opće panike, doće do toga da ljudi koji zaista trebaju pomoć iz drugih i drugi vid zdravstvene zaštite neće pomoći u prilici da je ostvare i desit će se to da sa ovih žutih lista i crvenih lista ćemo napredovati dalje u razne restrikcije. Ljudi, odnosno naši građani neće moći slobodno da putuju u različite zemlje. Dakle, bolje da se urazumimo sami nego da nas države okolne urazumljuju. Imate na jednoj strani struku, epidemiologe. Na drugoj strani imate epidemiidiote. I sad će izabrati koga će slušati. Imali smo u susjedstvu našem tragične posljedice kad su ljudi prihvatili mišljenje neke, ne znam, estradne zvijezde umjesto struke. Svak će birati. Naše je, dakle, upozoravati. Ministar je rekao, svi mi znamo što misli struka. Budemo mi iskreni, nekim ljudima je lakše progutati takve teorije, jer ne treba se zamarati, ne treba puno razmišljati, ne treba puno znati da bi prihvatio nešto tako. Međutim, mislim da je to toliko mali broj ljudi da nam samo ostavljaju dojam da su nekakva značajna skupina, da više izazivaju kod ozbiljnih ljudi podsmijeh nego bilo kakvu drugu pažnju. Što se lomi preko leđa zdravstvenog sustava, pa se tako prema izvješću Sveučilišne kliničke bolnice Mostar broj hospitaliziranih približava maksimalnom, zbog čega će se i na području Županije Zapadno-Hercegovačke uskoro napraviti izolacijski centar. I uskoro ćemo pronaći neku lokaciju na području naše županije, izolatori, gdje ćemo bolesnike koji po procjeni liječnika ne trebaju više boraviti u bolnici, a ipak im je potrebna zdravstvena skrb, povlačiti iz covid bolnice i smještati u taj izolacijski centar. Dakle, smisao je svega da zdravstveni sustav funkcionira. Ako se popune kapacitete bolnice sa oboljelima od virusa COVID, onda dolazi u pitanje i pružanje liječničkih usluga, da tako kažem, ovim redovitim pacijentima. Odgovarajući na pitanja novinara, Ćosić je između ostalog dodao i kako će se nedavno pojavljene maskice za djecu sumnjive kvalitete ispitati te za iste tražiti odgovornost.